Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo praviti bezglutensku ciabatu. U činiju za mješanje dodati 310 g univerzalnog bezglutenskog brašna. Jedna kašičica suvog kvasa. Jedna i po kašičica himalajske soli. Pedeset grama ulja od kanole. 350 ml hladne vode. Jedno belance. Mutiti dok se sve lepo ne sjedini. U činiju dodati 10 grama xanthan gume i 10 grama psyllium ljuspica. Dodati testo i mesiti dalje. Testo poklopiti i ostaviti 8 sati da odstoji. Rukama formirati oblik ciabate. Staviti na pleh i 30 minuta ostaviti da odstoji. Ciabatu peći u zagrejanoj reri na 225 stepeni oko 40 do 45 minuta. Pustite da se ciabata ohladi, zatim je seći. Prijatno! Ukoliko vam se sviđa ovaj recept, zapratite moj kanal za još novih videa.